Nalazimo se u osječkom stambenom naselju Sjenjak, a većina ovih zgrada koje nas okružuju, njih ukupno 80% na području cijelog grada Osijeka, pod upravom je Zavoda za stanovanje. Upravo je sve ono što čini Zavod za stanovanje tema naše današnje emisije, a posebno ćemo se osvrnuti na priču koja je u Hrvatskoj aktualna posljednjih nekoliko godina, a to je energetska obnova. Nakon energetske obnove, niži računi za grijanje. Zgrada na Sjenjaku 129 kompletno je energetski obnovljena. Pročelje, krov i stolarija na zajedničkim prostorijama. Oko projekta investicije u obnovu zgrade složilo se više od 90% suvlasnika, jer su svi bili svjesni u kakvom je stanju. Ukupno su radovi na energetskoj obnovi stajali 2 milijuna i 400.000 kuna, a od toga iznosa čak 60% sufinancirao Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Svoj dio suvlasnici su financirali kreditom, koji su podignuli na rok otplate od 15 godina, a otplaćuju ga kroz sustav pričuve koja im sada iznosi 4,75 kuna po kvadratu svakoga stana. Suvlasnici koji su se tijekom radova na energetskoj obnovi odlučili mijenjati i stolariju na svojim stanovima, danas nešto više plaćaju pričuvu, ali im je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i taj trošak sufinancirao sa 60% iznosa. Ove godine suvlasnici se raduju nižim računima za troškove grijanja, a već planiraju i novu investiciju u uređenje i ličenje stubišta. Imali smo priliku vidjeti u vašem promotivnom materijalu jedan od pozitivnih primjera u gradu Osijeku, naravno s nama Bojan Bodražić, direktor Zavoda za stanovanje. Ta cijela priča energetske obnove iznimno je sad popularna ne samo u gradu Osijeku, već i u Hrvatskoj posljednjih mjeseci, rekao bih i godina, pa evo u tom prošlom programskom razdoblju gdje stoji Osijek. Pa ovako, mi smo među vodećim upraviteljima po tom pitanju i to se vrlo jasno vidi po samoj vizuri grada Osijeka koliko se izmijenila i koliko je zgrada obnovljeno. Kada govorimo o konkretnim brojkama što se tiče zadnjeg natječaja putem Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti, samim tim natječajem ukupna vrijednost radova na svim zgradama je premašila 25 milijuna kuna, od čega je čak 15 milijuna kuna bilo bespovratnih sredstava, s obzirom da je u uvjetima natječajima jasno bilo dato do znanja da će na ukupnu investiciju 60% biti bespovratnih sredstava. Ja moram reći da je dosta radnji prethodilo samoj energetskoj obnovi i time da se suvlasnici odluče na istu. Mi smo prije svega u dva navrata obišli sve gradske četvrti u gradu Osijeku sa različitom tematikom koja se tiče naravno naše cjelokupne djelatnosti upravljanja više stambenim zgradama, ali ono što je isto tako bilo izuzetno važno su sastanci na samim zgradama, dakle naši medijski istupi i kao što ste vidjeli da smo redizajnirali našu web stranicu, pokrenuli Facebook stranicu, YouTube kanal, imamo ove kao iz prethodnog ovog video materijala je vidljivo da imamo mjesečne, dakle, video vijesti gdje na svaki, dakle, mogući način nastojimo doprijeti do suvlasnika i ukazati im koje su to prednosti energetske obnove i zašto se na nju odlučiti. Dakle, ovaj prvi natječaj je bio, možemo reći slobodno, povoljniji u odnosu na ovaj koji slijedi, upravo zbog tog najbržeg prsta o kojem će se još puno govoriti. Dakle, ovdje su svi projekti koji su bili prijavljeni od strane Zavoda za stanovanje prošli na samom natječaju i suvlasnicima su osigurana bespovratna sredstva koja su bila i predviđena. Dakle, jedno, ja bih rekao, sjajno razdoblje je za nama, a ono novo i ono što očekujemo tek slijedi. Ja moram reći da su mnoge pozitivne stvari krenule iz Osijeka, upravo kreditna linija koja je bila osmišljena 2006. jer bez same te kreditne linije bilo bi i ovaj dio nemoguće provesti, jer nije dovoljno da suvlasnici se odluče na projekt energetske obnove iz razloga što bespovratna sredstva, svi znamo, nisu dovoljna za obnovu same zgrade, jer 40% sredstava ipak suvlasnici trebaju izdvojiti. To su nemala sredstva, dakle oni se moraju odlučiti na kredit, u ovom slučaju su to bili krediti od 15 godina, ali u
konačnici kroz uštede prije svega toplinske energije, kroz povećanu vrijednost nekretnine, mi imamo sada zadovoljstvo velikog broja našeg sugrađana i ja se nadam pozitivnom trendu i u budućem razdoblju. U krajnjoj liniji ljepšu vizuru samog grada. Pa naravno, posebice je to vidljivo ovdje na Sjenjaku, veliki broj zgrada je upravo na Sjenjaku obnovljen, i vijenac Ivana Meštrovića, ulica Kneza Trpimirova, Lošinska na jugu 2. Kada govorimo o samom obilasku zgrada na području grada Osijeka, mi u 2020. nastavljamo naš obilazak upravo sa jugom 2 i mogu reći da je jug 2 jedan od zaista sjajnih primjera što se tiče obnove pročelja više stambenih zgrada u gradu Osijeku, jer kako je krenila kreditna linija, veliki broj zgrada na jugu 2 je obnovljena. A s nama je sad i jedan od predstavnika suvlasnika upravo ovdje zgrade koju snimamo, Sjenjak 121. Čuli smo sada otprilike kako je tekla ta priča. Vi nam možete reći kako je to bilo za vrijeme tih radova. Jesu li stanari trebali biti onako strpljivi? Jesu li bili strpljivi? Koliko su vas ti radovi ometali u svakodnevnom životu? Pa, radovi su išli svojim tokom, do duše trajalo je to dosta dugo, međutim stanari su bili svjesni da će se to dogoditi i u konačnici smo zadovoljni sa učinjenim. Život je išao svojim tokom, bile su tu skele i svašta, međutim vidimo sad zašto smo to radili, tako da smo zadovoljni. Koliko ste zadovoljni samim radovima i je li bilo previše nekih nedostataka uočenih? Pa bilo je neki nedostatak, međutim izvođač je bio korektan, sve na što smo obratili pažnju se ispravilo, napravilo, tako da smo u konačnici zadovoljni radovima. Koje ste sve imali mogućnosti, samo obnavljanje ovojnice zgrade ili je tu bila uključena možda i PVC stolarija za neke suvlasnike? Da, znači bila je kompletna obnova energetska od terase i cijele ovojnice, sve, znači ima novu toplinsku izolaciju i hidroizolaciju, znači u pitanju je nova fasada i zajednička stolarija, ali iako su stanari mogli i vlastitu stolariju unutar tog kredita i projekta uz iste uvjete obnoviti, jel? I sad ono što je ključno zapravo pitanje, što najviše sve zanima, uštede. Osjetite li ih već sada u zimskim smo mjesecima, sezona je grijanja, kako izgledaju računi, koliko iznose u odnosu na ono prethodno razdoblje? Da, upravo je to ljudima bilo najzanimljivije zapravo u toj cijeloj priči, taj financijska isplativost tog projekta, zbog čega su ljudi uglavnom i pristajali na to, jer dogodilo se to da sa tom novom toplinskom izolacijom je i samo grijanje jeftinije, odnosno smanjili smo na postojećoj podstanici protok toplinske energije, tako da su i računi u usporedbi sa drugim zgradama koje nemaju i koliko smo imali prošle godine, bar za 30% jeftinija je mjesečna naknada za grijanje. Nakon ovog prošlog programskog razdoblja nije bilo posve sigurno hoće li biti novog. Što se tiče sufinanciranja energetske obnove više stambenih zgrada, ipak došao je do toga, a taj novi natječaj je vrlo blizu. Pa vrlo blizu, jer po mojim informacijama krajem siječnja bi trebao biti objavljen. Ono što je vrlo bitno istaknuti, uz određene nove uvjete. Znači, što se tiče tehničkih uvjeta, sve bi trebalo ostati isto. Zgrada se mora gledati kao arhitektonska cjelina i to je problem, ono što ističem, na brojnim zgradama u Osijeku, jer su pojedini ulazi na zgradama koje su, recimo, arhitektonsku cjelinu čine 3 ili 4 ulaza, pojedini su već obnovljeni i ne može se postići energetska ušteda koju ovaj natječaj zahtjeva i takva zgrada ne može se ni prijaviti, dakle, na natječaj putem Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti. Ono što je najbitnije istaknuti je to da je interes puno, puno veći, jer ove prethodne zgrade koje smo obišli i na kojima smo imali priliku vidjeti kako je to izgledalo, u početku su mnogi suvlasnici u susjednim zgradama imali skepsu prema cijelom projektu, međutim, kada su vidjeli da su zaista ovih 60% bespovratnih sredstava stvarna priča, naravno da se sada odlučuju i da žele i svoje stambene zgrade obnoviti. Međutim, dakle, interes je
možemo reći dvostruko ili čak trostruko veći, a novaca je najmanje dvostruko manje. To je prva stvar i ne može znači biti kao što je bilo u prošlom natječaju da će gotovo svaka stambena zgrada proći na natječaju, već izradom certifikata i projekta koji je potreban za prijavu prihvaća, suvlasnici preuzimaju veliki i rizik, moram reći, s obzirom na smanjeni broj sredstava, ići će prijava putem najbržeg prsta, dakle e-prijava, što znači da vi možete napraviti dobar projekt i sve ostalo, ali ne znači da ćete proći. Mi kao upravitelj ćemo se organizirati tako da ćemo i projektantske urede i svi koji budu uključeni angažirati na taj način da jednostavno kada natječaj bude otvoren za prijavu, mi moramo imati računalo, dobru internet vezu i osobu koja će biti spremna odmah klikati za prijavu projekta. Koliko je sad tih sredstava na raspolaganju u ovom natječaju i kako će funkcionirati taj najbrži prst? U trenutku kad natječaj postane dostupan, doslovno ono tko prije vidi da je natječaj dostupan, ili će se točno znati vrijeme kada će započeti prijave? Što se toga tiče, dakle, sada je u pitanju nekih 300 milijuna kuna. Ja još nemam informaciju da li ona idu jednom ili u dva naleta po 150 milijuna kuna. Kada je bio prošli natječaj u pitanju, bilo je rečeno da će ići obnova u nekoliko etapa, međutim bio je toliki interes da su jednostavno sva sredstva, ajmo tako reći, puštena u pogon. E sada, što se tiče ovog natječaja, kažem, puno manje sredstava, ukupno 300 milijuna i najbrži prst. Najbrži prst i uvjeti oko toga isto tako bit ćemo upoznati na vrijeme. Dakle, da li je to onog trenutka kad je objavljeno i odmah klik koji je dakle, uspio upasti u to, u taj program ili ne. Ja vjerujem da će to na taj način funkcionirati, a zašto? Nama upraviteljima, ne samo Zavodu za stanovanje, nego na području cijele Republike Hrvatske, to je zaista veliki, veliki problem, jer imate jako pojačan interes, ovo što sam naglasio, gotovo tri puta više projekata će tu biti u igri i mi na području grada Osijeka imamo priliku to vidjeti pri obilasku zgrada, jer za razliku od onoga kako smo se pripremali za prethodni natječaj, sada smo išli dakle od ulaza do ulaza, ljudima objašnjavali što mogu očekivati, koje su potencijalne, ajmo tako reći, opasnosti, koje su dobre strane, dakle kada govorimo o uštedi toplinske energije i sve ostalog, svi oni zainteresirani imaju najbolju priliku vidjeti sa suvlasnicima iz onih grada koje su obnovljene ovim prvim pozivom od strane fonda. Tako da kažem, interes je ogroman, ali gdje će nas to sve dovesti je pitanje. I upravo iz tog razloga smo mi iz Zavoda za stanovanje poslali pismo namjere u grad Osijek da se osiguraju određena sredstva kako bi se suvlasnici mogli prijaviti za obnovu i da grad Osijek isto tako odvoji ukoliko je moguće iz proračuna određena sredstva. A zašto to govorim? Zato što sjajan projekt, moram istaknuti, obnovu putem spomeničke rente, koja je pokrenuta dakle za vrijeme mandata gradonačelnika Vrkića, i tu smo imali priliku vidjeti dakle prve zgrade otkako sam evo i ja u zavodu, a 7 godina sam praktički već na čelu firme, da se određene zgrade u užem centru grada obnavljaju. Ne samo koje su kod nas na upravljanju, nego i one privatne. Tu sam vidio ideju na način da ako se tu može izdvojiti do 400 tisuća kuna za pojedini ulaz, ne vidim razloga da ne bi pokušali naći način, samo moramo zaista iznaći pravu formu koje bi to zgrade bile, kojim redoslijedom, da bi se pomoglo zgradama pri obnovi i u ostalim dijelovima grada. Jer zaista potreba postoji, mi kada obilazimo teren, imali ste priliku vidjeti da idemo zaista naselje po naselje, ima jako veliki interes ne samo za obnovu pročelja i krovova, već kada govorimo i u onoj famoznoj, ajmo reći, u gradnji dizala o kojoj se jako puno govorilo i koju smo mi kao upravitelj u početku, ja bih rekao, spremno i odbacili, mogu slobodno tako reći, iz razloga što smo imali informaciju da to ipak neće biti osigurana sredstva iz europskih sredstava, a bilo bi po meni u tom trenutku vrlo neozbiljno prikupljati suglasnosti od suvlasnika i davati im neku lažnu nadu. Zaista to nismo napravili i tu drago mi da smo to neko razdoblje izdržali, ali sad imamo kroz to pismo namjere
isto tako priliku sa gradom Osijekom osigurati određena sredstva i za ugradnju dizala po uzoru na grad Split, jer oni su taj dio odradili na način eto da su u prvoj godini 14 novih dizala ugradili u zgrade. Dakle, sredstva su novim proračunom osigurana, ajmo reći, možemo slobodno reći nedovoljna, ali moramo zaista krenuti, jer kao što je bilo i za energetsku obnovu prvi puta iz nacionalnih fondova, samo jedna zgrada je bila obnavljena u gradu Osijeku i to na Kneza Trpimira, zgrada koja je isto tako na upravljanju kod zavoda, ali kažem, kada su vlasnici vide da je to nešto moguće, a ja vjerujem da ako napravimo dobar posao i za ove zgrade koje nemaju, kažem, uvjete ići u obnovu putem fonda, da će ova priča iz sredstava grada Osijeka, ja se nadam, biti zaista pun pogodak, što bi se reklo. Da, jer bilo bi šteta da ljudi, odnosno suvlasnici zgrade koje pripreme sada projekt i ne prođu na ovom najbržem prstu, da. Bilo bi šteta da im taj projekt propadne. Pa oni će svakako imati projekt. Mm. E sad, šteta što neće dobiti tolika bespovratna sredstva o kojima govorimo, jer to je zaista jako puno novaca kada vam neko na milijun kuna da 600.000 bespovratnih sredstava. Samo ću dati primjer iz spomeničke rente, kada govorimo o Europskoj aveniji, nikada se ti suvlasnici ne bi odlučili na obnovu da nije bilo, dakle, tog projekta koji je gradonačelnik Frkić sa svojim suradnicima pokrenio. Dakle, po uzoru na taj projekt obnovu putem spomeničke rente, ja tu vidim priliku i za ostale zgrade. Jer ponovit ću, znači, nemaju svi mogućnost, pogotovo imate, evo, kad smo obilazili, evo, spomenut ću primjerice vijenac Josipa Kozarca, male zgrade, puno troškova, teško se odlučiti, ne samo iz tog razloga, nego vi imate jako puno stanovnika treće životne dobi kojima bi sad podizanje, mogu reći, na mnogim zgradama i novog kredita bio veliki problem, jer trećina zgrada na upravljanju kod zavoda je već pod kreditom. Znači, to je zaista jedna velika brojka, što govori da se od 2006. na ovamo, kada je krenila kreditna linija, jako puno zgrada u gradu Osijeku i obnovilo. Ali kažem, idemo probati na ovaj način omogućiti svima da se ove zgrade obnavljaju. Vratimo se još jednom za kraj na ovaj natječaj, na taj najbrži prst, moramo ga spomenuti. Pretpostavljam da ćete učiniti sve što je u vašoj moći zapravo da što više korisnika vaših ovdje iz grada Osijeka prođe na tom natječaju. A vidite, znate kako je, vrlo nezgodna situacija, moram reći, nezahvalna situacija, i svi upravitelji u Republici Hrvatskoj su svjesni tog problema. Ponavljam, malo je novaca, a ide se na najbrži prst. A treba imati dobru informatičku službu. Ne? Treba imati i dobru informatičku službu i mi ćemo, kažem, zasigurno biti spremni uzeti vanjske suradnike, ali, kažem, ne možemo, zaista niko to ne može jamčiti da će neko proći na ovom natječaju. Moja ideja je bila čak na razgovoru u ministarstvu da probamo ići na neki način regionalni ključ, kako bi bili sigurni da će Osječko-baranjska županija dobiti određeni dio tih sredstava, a na ovaj način mi ne možemo garantirati ništa. S nama je i Zvonimir Butković, predstavnik suvlasnika ove zgrade preko puta koje se nalazimo u ulici Hrvatske Republike. Čuli smo sad gospodina Bodražića, unatoč svoje neizvjesnosti oko tog novog natječaja koji sad izlazi krajem siječnja, ipak ste se odlučili krenuti u tu priču. Kako, zašto? Pa je, evo, gospodin Bodražić je rekao da su u pitanju, ajmo reći da su to i donirani novci, jel? 60%, to sad ako dobijemo bit će jako dobro. To je jedan od razloga. Drugi razlog je, što sam i zadnji put rekao, izgled same zgrade koja je stradala u ratu, pogotovo onaj tamo drugi dio. I evo, to su mi bila prva dva razloga koji su me vodili da pokrenemo cijelu ovu akciju oko obnove ove fasade i cijele zgrade. Krenuli smo, skupljali smo potpise, bilo je problema kad radite sa ljudima, pogotovo izabrali smo možda dobar trenutak, bili su blagdani, Božić, Nova godina, kada je dobar dio ljudi bio ovdje. I onda smo
uz pomoć mojih drugih kolega koji su predstavnici na svojim ulazima uspjeli ipak sakupiti taj potreban broj potpisa. To je 60% po ulazu? 60% je ono što smo trebali napraviti, ali mi smo napravili puno više. Jel? Znači, evo, kad bi to u prosjeku rekao, onda bi to bilo možda 75-80% za cijelu zgradu. Jel? S tim da su neki ulazi imali 90%, 87% i tako dalje. Evo, danas sam dobio još jedan potpis za onaj sporni ulaz tamo i sad smo i tu se približili postotku 70%. Prema tome, što se toga tiče, to smo riješili i to ne bi trebala više biti prepreka. Riješili smo i projektiranje. Javili smo se prvo u zavodu po informacije ko bi nam to uopće mogao projektirati. Dobili smo informaciju i napravili smo procjenu na temelju te informacije i došla je i ponuda na temelju te prve informacije. Međutim, rečeno je da skupimo još koju ponudu da bi bili sigurni što se nas tiče i potpisnika koji su svemu ovome sudjelovali. Došli smo do još dve ponude i izabrali smo onda na osnovu toga onu najjeftiniju u iznosu od 77 tisuća kuna. To je ovo što je rekao gospodin Bodrožić, da je to u ovom trenutku rizik za sve nas suvlasnike. Međutim, ukoliko prođemo i budemo izabrali po ovom principu najbržeg prsta, nama se vraća od tih sredstava 85%. Znači, ponovo natrag na račun pričuve. A 15% je onda u stvari trošak koji će opteretiti sam projekt. Samo za sam projekt. Jel? Što se tiče investicije koja je procijenjena za ovaj objekat, kažem procijenjena, 1,5 milijuna otprilike. I banka nam je izračunala da bi to onda bio iznos koji bi se kreditirao u iznosu oko 1 milijun kuna, jel? Bi bio kreditirano i to bi onda uzrokovalo povećanje pričuve do 4,2 po kvadratu. Za sad imamo negdje oko 2,5, 2,3 kako koji ulaz, ali otprilike je to, a znači sad bi bilo negdje oko 4,2 procjena, to može biti malo gore, možda malo dole, to će se pokazati. Znači negdje oko 100% ili nešto manje? Ajmo reći oko 100% bi se povećala pričuva. Da, ali benefite znamo svi. Ne samo uštede na troškovima električne, toplinske energije, već i povećana zapravo vrijednost same nekretnine. Pa je povećana vrijednost same stambene nekretnine i kod prodaje, barem koliko sam ja imao informaciju, uvijek će se tražiti i certifikat oko te obnove, ne obnove, nego energetski certifikat koji će se morati priložiti kod same nekretnine kad se prodaje. Jel? Ukoliko toga nema, onda onaj ili ko prodaje mora napraviti certifikat ili u dogovoru da to preuzme na sebe ko kupuje. Jel? Tako da mislim da bi ova investicija u svakom slučaju popravila stanje naše nekretnine, podigla je možda čak i cijenu, ne znam. U gradu smo, u centru smo grada, nije primjereno da jedna ovakva zgrada, ali ima i dosta u centru koje su već jako u lošem stanju. Centar bi trebao ipak biti ogledalo cijelog grada. Jel? Zato ovo pozdravljam što je gospodin Vrkić. Ja sam isto kako puno šetam po gradu vidio te objekte koji su renovirani u Europskoj aveniji i mogu reći da su zaista krasno napravljeni, divni su i bilo bi divno kad bi se to i tako postupilo prema ostalim objektima. Ne bi bilo rezervirano samo za to zaštićenu kulturnu baštu? Pa, o tom sam i govorio. Upravo iz tog razloga smo poslali pismo namjere u grad Osijek, dakle po uzoru na grad Zagreb, jer oni na taj način obnavljaju pročelja. Kažem, što se Splita tiče, tu smo preslikali ono što se tiče ugradnje dizala. I ja kažem, prekrasno je vidjeti svaku zgradu koja se obnavlja, ali to bi bilo dobro da se preslika i na ostale dijelove grada. Ništa, vama hvala i sretno. Hvala vama, eto što ste nam pomogli na neki način da malo ljudi čuju i da ovi moji sustanari koji su potpisali vide da se ipak nešto radi. Imali smo sad priliku vidjeti ovaj dio koji je nekako najzanimljiviji, najaktualniji u ovo vrijeme, to su projekti energetske obnove, no to nije ono jedino što radi Zavod za stanovanje.
Pa da kako da nije, naša djelatnost je vrlo široka. Dakle, u tvrtki smo podijeljeni u tri sektora. Imamo dakle financijsku, pravnu i tehničku službu. Imamo svoje inženjere građevine koji su svakodnevno na terenu u obilasku svih višestambenih zgrada i naših naselja. Dakle, samim time oni vrše i nadzor nad svim radovima. Tu imamo veliku prednost u odnosu na privatne upravitelje jer to im ne stvara dodatni trošak. Zatim imamo dolje i svoj odjel etažiranja. Svake godine taj plan smo povećavali i uspješno ga u konačnici i završili. Veliki broj zgrada je sada već etažirano u gradu Osijeku, ali moram reći isto tako da je veliki obim posla još pred nama. Naravno, isto tako i naša pravna služba, a posebice i računovodstvena, imaju zaista veliki obim posla, jer 1609 zgrada na upravljanju, možete misliti koliko je to mjesečno računa za struju, za dimnjak, za grijanje i tako dalje. Tako da ovaj veliki zaista jedan sustav i samim time što iz godine u godinu povećavamo broj kvadrata na upravljanju i broj zgrada na upravljanju, jasno govori koliko smo ozbiljan upravitelj i meni je posebno drago što naši sugrađani to prepoznaju. Kada ste spomenuli upravitelj, možda pretpostavljam da dosta naših gledatelja ne zna da na razini Hrvatske postoji jedna udruga koja se zove upravo upravitelj, koji ste vi na čelu, pa možda da za uvod najbolje pogledamo jedan kratak video. Svečanom skupštinom koja je u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku održana 18. listopada, obilježena je 20. obljetnica postojanja i aktivnosti Udruge Upravitelj. Riječ je o udruženju tvrtki upravitelja stambenim fondom na području cijele Hrvatske, a svečana skupština održana je u Osijeku upravo iz razloga što je udruga 20 godina ranije ovdje i osnovana. Danas je to neovisna, krovna organizacija upravitelja koja na nacionalnoj razini aktivno sudjeluje u kreiranju i oblikovanju stambene politike i kulture življenja. Udruga trenutno okuplja 88 tvrtki upravitelja iz cijele Hrvatske, a one upravljaju s više od 550.000 prostora, odnosno više od 30 milijuna četvornih metara ili gotovo 90% cjelokupnog hrvatskog fonda kolektivnog stanovanja. Pred oko 200 sudionika naglašeno je kako je osnivanje udruge prije 20 godina bila prekretnica za sve one koji su se bavili bilo kojim oblikom upravljanja zgradama. To je bila početna točka standardizacije utvrđivanja kompleksnih procesa i odnosa. Razvijajući struku i šireći svoj utjecaj, udruga Upravitelj do danas je izgradila ugled i postala relevantno centralno mjesto za sve teme vezane uz upravljanje zgradama. U prigodi obljetnice predstavljena je i monografija na čijim stranicama je dokumentirano kako je tijekom dva desetljeća nastala, rasla i stasala organizirana upraviteljska djelatnost u Hrvatskoj. A na pročelju zgrade Osječkog zavoda za stanovanje u ulici Franje Krežme postavljena je spomen ploča koja će u godinama pred nama prolaznicima sugerirati kako je upravo na tom mjestu krenula jedna od najvažnijih inicijativa za suvremenu organizaciju koja podupire život u zgradama zajedničkog stanovanja. Na kraju je dogovoreno novo zajedničko okupljanje u Osijeku za listopad 2039. kada će biti proslavljena 40. godišnjica udruge. Pogled u budućnost. Pa što se toga tiče, zaista jedna velika čast, ali i velika odgovornost prije svega. Što se tiče budućeg razdoblja, sada je najveća aktualnost ovo što smo prolazili kroz cijelu emisiju, dakle energetska obnova. Ali kažem, naša djelatnost je sve šira i šira, sve je to veći obim posla i upravo iz tog razloga mi već godinama imamo proljetne skupove i jesenska savjetovanja gdje svi naši upravitelji koji su pod udrugom, a trenutno ih je 87 na području Republike Hrvatske, dakle sastajemo se jednom u kontinentalnom dijelu, jednom u Primorju i vrlo veliki odazivi od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti, Ministarstva graditeljstva, Ministarstva regionalnog razvoja, razmjene iskustava i naravno ono što je vrlo bitno da radimo i na donošenju budućih zakona. Dakle, apsolutno sudjelujemo u tom svakom pogledu i imamo težinu što se toga tiče.
20 godina po osnutku na čelu ove udruge, koja danas broji više od 80 upravitelja iz cijele Hrvatske, nalazi se jedan Osječanin. A u našim idućim emisijama predstavit ćemo vam još osječkih gradskih tvrtki čiji su čelni ljudi prepoznati na sličan način na razini čitave Hrvatske. Pratili ste još jedan Osijek Info.